Sada se tehnologija i priroda udružuju u svijetu kozmetike kako bi vam donijele First Slim Bamboo Naturel, inovativni odjevni predmet napravljen od bambusovih vlakana s termokeramičkom tehnologijom. Najnaprednija tehnologija napravljena od mikročestica keramike koje su pričvršćene za tkaninu i stvaraju toplinski spoj s vašom tjelesnom energijom, sagorijevajući masnoće dok ga nosite. Dobit ćete figuru koju ste oduvijek sanjali. Ovo je savršena kombinacija kakvu nikada prije niste vidjeli, s nevjerojatnim rezultatima u samo nekoliko dana. First Slim Bamboo Naturel dat će vam vitak izgled u nekoliko trenutaka. Tkanina vrlo jaka, ali fleksibilna, daje vam maksimalnu potporu na problematičnim područjima, podižući vaše grudi i stražnicu i dajući vam atraktivnu figuru. Njegov dizajn kontrolira područja gdje se pojavljuje salo, poput vaših bedara, trbuha i struka, čini vaše tijelo vitkim u trenu, dok keramičke mikročestice stvaraju okrepljujući učinak koji budi vašu tjelesnu energiju kako bi sagorijevala masnoću uz pomoć vaše tjelesne topline. Njegova tkanina omogućuje vam prozračnost pa vam nikada neće biti vruće dok sagorijevate masnoće. Tkanina upija znoj u nekoliko sekundi i uvijek ćete se osjećati svježe. Bambusova su vlakna antibakterijska, štiti vašu kožu od bilo kakvih alergijskih reakcija i nema mirisa. Nemojte propustiti ovu priliku, ovo je jedinstveni odjevni predmet za kontrolu sa savršenom kombinacijom koja će promijeniti čitavo vaše tijelo, dajući vam seksi i zanosan izgled. Ostanite s nama! First Slim Bamboo Naturel savršena je kombinacija prirode i najnaprednije tehnologije u revolucionarnom, visoko učinkovitom proizvodu. Dobar dan, ja sam Gabi Origela. Želim vam predstaviti ovo inovativno dostignuće First Slim Bamboo Naturel pojas od bambusa. Znamo da svaka žena voli osjećati se i izgledati sjajno. Ovaj odjevni predmet za kontrolu nudi jedinstvenu potporu, dajući vam istovremeno sve prednosti bambusa, pravog dara prirode. Njegove keramičke mikročestice, strateški pričvršćene za tkaninu, potiču tjelesnu energiju na sagorijevanje masnoće na mjestima gdje se najviše nakupljaju, pomoću vaše tjelesne topline. Bedra, trbuh, struk, bokovi možete sve stanjiti uz First Slim Bamboo Naturel i dobiti tijelo o kojem ste oduvijek sanjali. Ovdje smo s Jackie, ona je mama dvoje djece i želi se vratiti u teretanu, ali više nema vremena. Poput svake žene i ona želi dobro izgledati i trudi se sakriti pokoju nesavršenost. Svi to želimo, zar ne? Jackie, dobrodošli. Što očekujete od pojasa First Slim Bamboo Naturel? Pa, ja sam majka dvojice sinova i nemam više isto tijelo. Imam salo oko struka i mrzim svoj trbuh. Volim modu i usku odjeću, ali zaboravite, ne mogu je nositi. Zato bih htjela isprobati ovaj pojas i vidjeti što može učiniti za mene. Naravno, s ovim ćete pojasom odmah promijeniti čitavo svoje tijelo, a uz stalno korištenje u kratkom roku možete sagorjeti te masnoće. Pozdravimo ponovno Jackie. Hvala vam! Wow, Jackie, izgledaš nevjerojatno. Puno vam hvala. Osjećam se tako dobro, tako sretno. Želim da vidite. Više nemam one nepravilnosti, imam struk. Znala sam da bi ovo moglo biti dobro, ali stvarno sam zadivljena rezultatima. Kada sam ga isprobala, učinio mi se jako fleksibilnim i sumnjala sam da mi može dati dobru potporu, ali stvarno je izvrstan. Pa izgledate predivno, promjene su impresivne i ne znam jeste li vi kod kuće primijetili onu Jackie koja je otišla i ovu koja se vratila. Jako su različite, možete vidjeti samopouzdanje u njoj. Stvarno je nevjerojatno svidjeti se sama sebi u zrcalu s ovakvom odjećom. Želim da me vidi moj suprug, djeca i svi, tako sam sretna. Zamislite odjevni predmet za oblikovanje s pravom kontrolom i potporom i tako fleksibilan da vam dopušta udobno kretanje i pomaže vam sagorijevati masnoće pomoću svoje sjajne tehnologije. Sada je možete imati. First Slim Bamboo Naturel najučinkovitiji je proizvod. Ostanite s nama i saznajte kako nabaviti svoj. First Slim Bamboo Naturel ima savršenu kombinaciju koja vam daje vitak izgled i sagorijeva masnoće u isto vrijeme. Jedini je dostupni proizvod napravljen od bambusovih vlakana i keramičkih mikročestica koji potiče vašu tjelesnu toplinu na prirodno sagorijevanje masnoća i pomaže vam dobiti zanosnu figuru.
Izgubite kilograme brzo i jednostavno. Možete nositi potkošulju i hlačice svaki dan. Savršeno se nadopunjuju kako bi vam dali potpunu kontrolu nad tijelom. Smanjuje bokove, trbuh i struk, prirodno podiže vaše grudi i stražnicu. Tkanina na temelju bambusa jaka je i fleksibilna, pogotovo na problematičnim područjima tijela. Nikada neće izgubiti svoj oblik ili boju, prozračna je i upijajuća, pa kada počnete sagorijevati masnoće, nikada vam neće biti vruće, niti ćete se znojiti. Preoblikujte svoje tijelo s mjesta. Nazovite odmah i naručite svoj pojas. Dostupan je u svim veličinama. Iskoristite ovu promotivnu cijenu. Ponuda je ograničena. Ali čekajte, ako nazovete odmah, dobit ćete pojas za struk besplatno. Idealan za skrivanje viška oko struka te za nošenje ispod dekoltirane odjeće ili odjeće bez naramenica. 3 komada po cijeni jednog. Nazovite odmah! Ali čekajte, ako nazovete odmah, uključit ćemo pojas za struk besplatno. Idealan za skrivanje onog viška oko struka te za nošenje ispod dekoltirane odjeće ili odjeće bez naramenica. Stvarno sam isprobala sve. Više nisam namjeravala probati ni jedan pojas u svom životu, ali čula sam o ovoj termokeramičkoj tehnologiji i kako pomaže smršavjeti. Rekla sam, pa dobro, ovo je drukčije. U trenutku kada sam ga stavila na sebe, osjetila sam toplinu. Stvarno je dobar i mogu osjetiti kako djeluje. Stvarno sam uzbuđena. Nikada ga neću skinuti. Preporučuje se svakodnevno korištenje First Slim Bamboo Nature jer je vrlo udoban i daje u trenu vitkiji izgled. A ako ga nastavite koristiti, smršavit ćete u vrlo kratkom roku. Potkošulja i hlačice dizajnirani su da pristaju ženskom tijelu, s posebnom potporom u abdominalnom predijelu kako bi se dobio ravan trbuh i postigao sjajan oblik i seksi struk. Ispravlja držanje i daje vam lijepu siluetu. Na stražnici je tkanina lagana, fleksibilna i pojačana, pruža potporu za razliku od drugih pojaseva koji vam ne pružaju privlačan izgled. First Slim Bamboo Nature također je napravio pojas za struk koji će vam dati zanosan izgled, a pomoću termokeramičke tehnologije riješit ćete se onih neravnina na području struka. Idealan je i za jako dekoltiranu odjeću i odjeću bez naramenica. First Slim Bamboo Nature nudi 3 sjajna komada za potpunu potporu i kontrolu tijela. Ja sam moderna žena. Volim modu i vježbam svaki dan tako da mogu nositi usku odjeću. Ali istina je da bez obzira na to koliko vježbam, postoje određena područja mog tijela koje ne mogu stanjiti. Htjela sam pronaći pojas koji podupire moje tijelo, ali u isto vrijeme ispravlja moja problematična područja. Kada sam čula za First Slim Bamboo Nature, pomislila sam, pojas napravljen od bambusa. Arhitektica sam i koristim bambuse za različite strukture. Vrlo izdržljiv, svježi i snažan materijal. Pa kako koristiti ove prednosti odjevnom predmetu za oblikovanje, pomislila sam. I nabavila ga. Daj mi potpunu potporu, održava me svježom i nikada ne gubi svoj oblik. Izgubila sam otprilike 2 veličine u jako malo vremena. First Slim Bamboo Nature ima savršenu kombinaciju koja vam daje vitak izgled i sagorijeva masnoće u isto vrijeme. Jedini je dostupni proizvod napravljen od bambusovih vlakana i keramičkih mikročestica koji potiče vašu tjelesnu toplinu na prirodno sagorijevanje masnoća i pomaže vam dobiti zanosnu figuru. Izgubite kilograme brzo i jednostavno. Možete nositi potkošulju i hlačice svaki dan. Savršeno se nadopunjuju kako bi vam dali potpunu kontrolu nad tijelom. Smanjuje bokove, trbuh i struk, prirodno podiže vaše grudi i stražnicu. Tkanina na temelju bambusa jaka je i fleksibilna, pogotovo na problematičnim područjima tijela. Nikada neće izgubiti svoj oblik ili boju, prozračna je i upijajuća, pa kada počnete sagorijevati masnoće, nikada vam neće biti vruće, niti ćete se znojiti. Preoblikujte svoje tijelo s mjesta. Nazovite odmah i naručite svoj pojas. Dostupan je u svim veličinama. Iskoristite ovu promotivnu cijenu. Ponuda je ograničena. Ali čekajte, ako nazovete odmah, dobit ćete pojas za struk besplatno, idealan za skrivanje viška oko struka te za nošenje ispod dekoltirane odjeće ili odjeće bez naramenica. 3 komada po cijeni jednog. Nazovite sada! Ali čekajte, ako nazovete odmah, uključit ćemo pojas za struk besplatno, idealan za skrivanje onog viška oko struka te za nošenje ispod dekoltirane odjeće ili odjeće bez naramenica. Evo nas natrag s našom sljedećom gošćom Grace. Pokazat ćemo vam kako možete oblikovati svoje tijelo u trenu. Pogledajmo njezinu figuru sada.
nosi potkošulju i hlačice First Slim Bamboo Nature. Evo, pogledajte ga. Jako je udoban. Nema žica, kukica ili zatvarača koje ostavljaju tragove na vašoj koži. Osjećam jako ugodnu toplinu. Mislim da to znači da sagorijevam masnoće. Točno, Grace, to je termokeramika koja počinje djelovati čim ga odjenete i djeluje cijeli dan. Ocrtati ćemo Grace-inu siluetu da vidite prije i poslije. Čim sam ga stavila, primijetila sam veliku razliku. Ovo je tijelo koje želim imati. Dobra je vijest da s First Slim Bamboo Natureom nećete samo dobiti vitki izgled u trenutku, nego ćete i postupno gubiti na težini. Nazovite broj na ekranu, ovo je vaša prilika da se osjećate i izgledate izvrsno. First Slim Bamboo Nature ima savršenu kombinaciju koja vam daje vitak izgled i sagorijeva masnoće u isto vrijeme. Jedini je dostupni proizvod napravljen od bambusovih vlakana i keramičkih mikročestica koji potiče vašu tjelesnu toplinu na prirodno sagorijevanje masnoća i pomaže vam dobiti zanosnu figuru. Izgubite kilograme brzo i jednostavno. Možete nositi potkošulju i hlačice svaki dan. Savršeno se nadopunjuju kako bi vam dali potpunu kontrolu nad tijelom. Smanjuje bokove, trbuh i struk, prirodno podiže vaše grudi i stražnicu. Tkanina na temelju bambusa jaka je i fleksibilna, pogotovo na problematičnim područjima tijela. Nikada neće izgubiti svoj oblik ili boju, prozračna je i upijajuća, pa kada počnete sagorijevati masnoće, nikada vam neće biti vruće, niti ćete se znojiti. Preoblikujte svoje tijelo s mjesta. Nazovite odmah i naručite svoj pojas. Dostupan je u svim veličinama. Iskoristite ovu promotivnu cijenu. Ponuda je ograničena. Ali čekajte, ako nazovete odmah, dobit ćete pojas za struk besplatno. Idealan za skrivanje viška oko struka te za nošenje ispod dekoltirane odjeće ili odjeće bez naramenica. 3 komada po cijeni jednog. Nazovite sada! Ali čekajte, ako nazovete odmah, uključit ćemo pojas za struk besplatno. Idealan za skrivanje onog viška oko struka te za nošenje ispod dekoltirane odjeće ili odjeće bez naramenica. Nakon rođenja mog prvog djeteta, trebao mi je pojas da vratim svoju figuru, ali dovoljno udoban da se slobodno krećem, tako da mogu obavljati sve svoje aktivnosti. Bila sam ugodno iznenađena First Slim Bamboo Natureom. Mogu osjetiti kako radi i oblikuje moje tijelo. Prijatelji su me pitali kako sam uspjela. Isprva nisam otkrivala svoju tajnu, ali sada ga preporučujem svima. Želim da se osjećaju dobro kao i ja. First Slim Bamboo Nature pojasevi također su nevidljivi ispod odjeće. Nemaju žice, zatvarače, kukice ili trake poput drugih pojaseva koje se vide i izgledaju neprivlačno. S First Slim Bamboo Natureom možete odjenuti uske haljine i nikada se neće vidjeti. On je poput vaše druge kože. Isprobajte ga i vidite kako ispravlja sva problematična područja, trbuh i struk, podiže vaše grudi i stražnicu tako da možete postići savršenu figuru. Nikada ga neću skinuti. Ovo je tijelo koje želim. Osjećam kako djeluje. Izgubila sam dvije veličine u jako malo vremena. Puno žena sada koristi First Slim Bamboo Nature, ovaj inovativni odjevni predmet za oblikovanje. Što vi čekate? Nazovite odmah, izgledat ćete vitkije i osjećati se sjajno. Nazovite broj na ekranu, ovo je vaša prilika da se osjećate i izgledate izvrsno. Nazovite odmah. First Slim Bamboo Nature ima savršenu kombinaciju koja vam daje vitak izgled i sagorijeva masnoće u isto vrijeme. Jedini je dostupni proizvod napravljen od bambusovih vlakana i keramičkih mikročestica koji potiče vašu tjelesnu toplinu na prirodno sagorijevanje masnoća i pomaže vam dobiti zanosnu figuru. Izgubite kilograme brzo i jednostavno. Možete nositi potkošulju i hlačice svaki dan. Savršeno se nadopunjuju kako bi vam dali potpunu kontrolu nad tijelom. Smanjuje bokove, trbuh i struk, prirodno podiže vaše grudi i stražnicu. Tkanina na temelju bambusa jaka je i fleksibilna, pogotovo na problematičnim područjima tijela. Nikada neće izgubiti svoj oblik ili boju, prozračna je i upijajuća, pa kada počnete sagorijevati masnoće, nikada vam neće biti vruće, niti ćete se znojiti. Nazovite odmah i naručite. Dostupan je u svim veličinama. Iskoristite ovu promotivnu cijenu. Ponuda je ograničena. Ali čekajte, ako nazovete odmah, uključit ćemo pojas za struk besplatno. Idealan za skrivanje onog viška oko struka te za nošenje ispod dekoltirane odjeće ili odjeće bez naramenica. 3 komada po cijeni jednog. Nazovite odmah. Dostupan je u svim veličinama.